Ukupno 11 kazališta iz Hrvatske i inozemstva predstavit će se na ovogodišnjoj 24. redu reviji lutkarskih kazališta. Otvara se večeras predstavom kazališne družine Teatar Oz Dobro se dobrim vraća te predstavom Nevidljive zemlje koju je pripremila kazališna grupa Liv Smedlet iz Finske. Bavi se temama, temom migranata, odnosno uh temom koja je vrlo, vrlo aktualna i koju svi, svi živimo u današnjem trenutku. A riječ je o jednom vrlo zanimljivom spoju fizičkog teatra, vizualnog teatra i lutkarstva. Glina i grarije i ostale majmunarije, mali rakun, ručak za šestero, Pinokio, tihi dječak, bajka o ribaru i ribici. To su samo neki od naslova koji će se moći pogledati ovaj tjedan u rijeci sve informacije o predstavama mogu pronaći na našoj web stranici. Karata još ima, naravno. Neke predstave su više, ne, više prodane, za neke još ima mjesta. Posljednjih godina dio revije je i program Europske prijestolnice kulture. Za ovu godinu pripremljene su četiri predstave. Većinom su to predstave inovativnog istraživačkog lutkarstva, pa smo odlučili upravo pokazati jedan naš proces rada, odnosno predstavu koja je u nastajanju. I riječ je o predstavi Carevo novo ruho i koji će svoj primjeru imati tek 2020. godine, ali evo ovu subotu u gradskom kazalištu Lutaka u 18. sati u okviru Revije publika će moći vidjeti kako nastaje predstava i imati razgovor sa glumcima i autorima te predstave. Revija traje do 11. studenog, a osim predstava tu je i popratni program. Lutkari će održati radionice za djecu, a u atriju HKDA na Sušaku postavljena je izložba posvećena 90. obljetnici unime Svjetske udruge lutkara, kao i izložba o počecima lutkarstva u Hrvatskoj, koje će sljedeće godine proslaviti 100 godina postojanja.